Film koji je otvorio festival u Karnu 2012. godine i za koji neki kažu da je odmah osvojio kritiku i publiku, a neki kažu da su mišljenja bila vrlo podijeljena, što i nije rijetkost u slučaju Wes Andersona, redatelja koji ima vrlo neobičan opus filmova, a to će znati najbolje oni koji prate njegov filmski rad. Njegove filmove ili volite ili mrzite, Evo recimo Kraljevstvo izlazićeg mjeseca, film koji vam danas preporučam, je jedan, po mom mišljenju, jedan od njegovih najboljih filmova. Ja moram priznati da ja inače ne preferiram komedije, iako je ovo zapravo humoristična drama, ali ovoj sam dala šansu i iznenadila sam se, iako sam znala otprilike što me očekuje. Pa ako vi date šansu ovoj priči, Očekuje vas jedan neobičan Andersonov koloritni svijet sa šarolikim i grotesknim likovima koji su pa pomalo pomaknuti, čudnovati, duhoviti, sa doze melankolije, smješteni u retro svijet za kojim svi pomalo imamo neku vrstu nostalgije. U ovom slučaju točnije u 1960. godinu na otoku u Novoj Engleskoj. Pa, film je na neki način i kritika društva tih godina, ali po mom mišljenju i, i velika ljubavna priča. Mjesto ljepote i strasti. Tako da ako se želite od srca nasmijati, prisjetiti se prvih ljubavi, u sjajnu glumačku ekipu sa Edward Nortonom, Bruce Willisom, Bill Marijem, Frances McDormand, omiljenom glumicom braće Cohen, Tildom Swinton i dvoje glavnih glumaca koji su tinejdžeri, onda je to definitivno film za vas. Uh, I mislim da je ovo film u kojem mogu uživati i starije i mlađe generacije. U svakom slučaju čekuje vas zabavan i nestokidašnji film.